svjetlo koje će zasvjeti za par sekundi. Znači prije svega svjetlo nade. U ovo vrijeme došašća i adventa svjetlo optimizma, svjetlo solidarnosti, svjetlo socijalne pravde, svjetlo za one koji su zaboravljeni, zapušteni i osiromašeni, svjetlo za naše obitelji, za naše domove, za naš grad i za našu domovinu. Neka to svjetlo bude i svjetlo darivanja i sebedarja i neka glavna poruka ovog svjetla bude da budemo više ljudi, meni poruka i vama, da budemo više ljudi, onda nam ništa neće u ovo teško vrijeme moći poništiti čari onih dana koji su pred nama, a to je blagdana božićni, predbožićni i Božića. Ne budimo više dobri ljudi svakodnevno, jer time ćemo sve više uživati u radostima Božića i božićnih blagdana koji su pred vama.